vrijeme ne prolazi jer ne postoji. Mi prolazimo jer smo postojali. Naravno, unutar naše opstojnosti postoji sjećanja, koja su vječnost. Unutar vlastite usmjerenosti ka umjetnosti, filmskoj nadasve. Ona je nerijetko lažna slika stvarnog svijeta, ako je fikcijom omeđena. No kada je dokumentaristika u pitanju, tu je već sasvim druga priča. Naime, imam običaj kazati da Vijeva Film Festival, koji evo obilježava ove 2021. godine, 7. godinu od inicijacije, a i član sam savjeta festivala od samog početka 2015. godine, upravo unutar vlastitog, obrazovnog, umjetničko-estetskog, ali i etičkog usmjerenja čini po sebi apsolutni otklon sličnih festivala ne samo u regiji, već slobodno, ali meritorno mogu kazati u Europi i svijetu. I ne samo po tome što imamo priliku gledati filmove sa svih kontinenata, unutar sve četiri kategorije, ekologija, turizam, religija, omladinski film, a ove godine se radi o 1775 apliciranih filmova iz 131 zemlje svijeta, od kojih je žiri festivala odabrao 31 najkvalitetniji film iz 28 zemalja sa svih kontinenata, već prije svega po činjenici da pred nama imamo susret prije svega sa medijskim opismenjavanjem, kreacijom sublimaris kritičke observacije realiteta koja propituje aktualne istine, ne samo predočavajući ih. Uz istovremenu mogućnost interakcije a posteriori samih autora sa publikom tokom festivalskih dana, ali tokom cijele godine po završetku festivala. No sa time ne završava učinak festivala jer se njegov utjecaj direktno i indirektno prenosi i na druge segmente društva, jer je bilo koji od selektiranih filmova usmjeren u napređenju ne samo kulture sui generis, jednog društva već prihvatanju nadgradnje vlastitog znanja da ne postoje vječne istine, već vječna pitanja i problemi civilizacije koju činimo, na koja tražim odgovore. Uvjeren sam da će Viva Film Festival ne samo nastaviti davati odgovore na pitanje interesa za ljudsku civilizaciju, već unapređivati znanje nas o nama radi upravo nas i naše budućnosti. Audiatur et altera pars je sveobuhvatnost Viva Film Festivala. Da li ćemo to znati iskoristiti ne zavisi više ni od samog festivala, već od nas samih sa ciljem daljnjeg unapređenja vlastitog realiteta, opstojnosti.